Po nezaposlenosti mladih Hrvatska je u samom europskom vrhu na čak trećem mjestu. Situacija se neće ubrzo promijeniti na bolje jer se zbog rebalansa proračuna obustavljaju mjere aktivne politike zapošljavanja putem kojih je prošle godine zaposleno više od 56 tisuća ljudi. Njih gotovo 20 tisuća bili su nezaposleni mlađi do 30 godina. Najveći broj njih radio je kroz stručno osposobljavanje za 1600 kuna, mjeru koja se ukida kao i ostale zbog novog rebalansa državnog proračuna. Ovogodišnja sredstva za provedbu aktivne politike zapošljavanja smanjena su s 511 milijuna na 334 milijuna kuna, pa su zbog toga sve mjere stavljene na čekanje. Oko 12 tisuća mladih nezaposlenih ljudi takvu šansu za posao neće dobiti sve dok se ne dobije novac za provođenje mjera iz Europske unije. Dug Ministarstva znanosti prema Osječkom studentskom centru popeo se na više od 40 milijuna kuna. Dug je nastao kao razlika cijene obroka koje su studenti konzumirali i onog što je ministarstvo subvencioniralo. Manji dio duga bit će podmiren neposredno financiranjem poslovanja studentskog centra, a drugi veći dio od nekih 36 milijuna kuna bit će kompenziran preko državne imovine. Naime, nakon provedenog stečaja država će Osječkom sveučilištu ustupiti hotel Mursu, koji će potom biti prenamijenjen u studentski dom. Novi dom moći će primiti oko 150 studenata, a prednost je što ima uređen i prostor za ambulantu. Jedina nepoznanica u čitavoj priči je kada će se to dogoditi s obzirom da ta odluka ovisi o trećoj strani, odnosno Ministarstvo financija. Na sjednici Senata danas je odlučeno i kako će ukupno 179 studenata dobiti stipendije, od toga 138 za izvrsnost. Prihvaćen je i proračun studentskog zbora u visini 650 tisuća kuna, od čega će najviše novca biti utrošeno za manifestaciju Osječko ljeto mladih. U Vukovaru je premijerno prikazan dokumentarni film Sunčica Nikole Kneza koji svjedoči o žrtvama silovanja u Domovinskom ratu. Film je snimljen prema istoimenoj knjizi objavljene 2011. a prikazano je 14 istinitih svjedočanstava žrtava silovanja. Dokumentarni dijelovi snimani su u Vukovaru, Sisku i Petrinji, dok su se igrani dijelovi snimali u Teksasu. Predsjednica udruge žena u Domovinskom ratu Marija Slišković na vukovarskoj premijeri filma Na Rus je nosila bijelu traku, jednako kao i junakinje ovog dokumentarno igranog filma. U vrijeme zarobljavanja žene su morale nositi bijelu traku, ovo je danas simbolika kojom ukazujemo na stvari koje se nisu smjele dogoditi, silovane su žene na neki način i danas osobe drugog reda, rekla je Slišković. Mora se znati da su silovanja bila dio ratne taktike i da su imala oblik genocidnosti. Udaranje muškaraca imali su određenu svrhu, dok su silovanje žena također imala svoju svrhu, zaključila je Slišković. U nedjelju se u Osijeku trči jubilarni 10. polumaraton, utrka koja će okupiti najbolje hrvatske dugoprugaše, jer radi se o natjecanju koje se boduje za hrvatsko prvenstvo i kup. No prilika je to i svim rekreativcima da se okušaju na 21 km ulicama grada Osijeka. Ako se ipak radi o prevelikom zalogaju, tu je i utrka na 5000 metara na kojoj će sudjelovati brojni poznati Osječani, među kojima i olimpijsko srebro David Šajn. Sudionika je sve više, pa se očekuje kako će ove nedjelje ulicama grada trčati čak 600 natjecatelja. A svoj nastup potvrdio je hrvatski rekorder u maratonu i polumaratonu Drago Paripović. Zbog velikog interesa za obje utrke moguće je prijaviti se do samog starta koji je zakazana za nedjelju, 30. ožujka u 10 sati i 30 minuta. Odbojkaši Murse Osijek poraženi su rezultatom 0-3 u prvom susretu polufinala do igravanja za prvaka Hrvatske na gostovanju kod Mladosti Marina Kaštela. Osječani su samim plasmanom među četiri najbolja sastava ispunili svoj osnovni ovosezonski cilj, ali su se nadali kako bi mogli zaprijetiti Kaštelanima koji su branitelji naslova i momčad koja je s prve startne pozicije ušla u doigravanje. Mursaši su samo u prvom setu poveli 20-19, nakon kojeg su domaćini preuzeli stvar u svoje ruke i pobjedili s maksimalnih 3-0 po setovima 25-21, 25-17 i 25-14. Polufinalna serija igra se na dvije pobjede, a drugi susret istih suparnika na rasporedu u subotu, 29. ožujka, u Osječkom gradskom vrtu. Stabilizacija vremena stiže postupno, ali sigurno. Sutra, u noći i ujutro očekuje nas još oblačno vrijeme, povremeno s kišom, osobito u Slavoniji, Lici i Dalmaciji. Tijekom prije podneva posvuda se očekuje pak prestanak oborina, poslije podne i razvedravanje.
Vjetar u unutrašnjosti još slab sjeverni. Temperatura u blagom porastu jutarnja između 2 i 7, a najviša dnevna uglavnom od 11 do 16 stupnjeva Celzijevih.